Poštovane dame i gospodo, dragi uzvanici, braće i sestre vatrogasci, sve vas skupa najsrdačnije pozdravljam ispred vatrogasne zajednice općine Svet Đurđ, svoje osobno ime, i želim vam toplu dobrodošlicu u našoj Hrižinici. Evo, skupili smo se opet povodom blagdana Svetog Florijana, zaštitnika nas vatrogasaca, i na tome, evo, zaokružujemo još jednu, ajmo reći, svoju godinu, odnosno krećemo u novu vatrogasnu. Ovdje smo se skupili isto tako i da bismo danas predali ključeve, odnosno uručili jedno vozilo DVD u Hrižinici, navalno vozilo koje je pristiglo, evo, od naših prijatelja iz Velike Britanije, pa im ovim putem, evo, i zahvaljujem na ovome što sve čine za vatrogastvo ove naše regije, naše županije i tako dalje. Evo, da ne duljim previše, opet kradem rečenicu, ali evo, još jedan put svima skupa želim uspješnu i dobru suradnju svih naših društava. Još jedan put želim da se ovo vozilo koje ćemo uručiti, kao i ova tri prethodna vozila, odnosno tri kombi vozila koje smo uručili prije nepunih dva tjedna, da koriste našim vatrogascima onako kako bi trebala, ne onako kako ne trebaju, odnosno na nekim nedaćama. Svima skupa želim puno zdravlja, zdravlje je jedni uvjet da bi se bavili bilo čime u životu, pa tako i bili vatrogasac. Pa evo, zahvaljujem se još jedan put, malo previše zahvala, ali tako to treba biti. Nadam se da će se ova suradnja hrvatskih i engleskih vatrogasaca nastaviti, s obzirom da ove godine mislim da napunjavamo čak i punih 20 godina od kako je započelo sa prvom donacijom vozila DVD Sveti Đurđ, odnosno operacijom Florijan. Nadam se da ćemo suradnju uspješno nastaviti dugi niz godina odalje. Evo, sa prijateljima stajemo u kontaktu, čujemo se svakodnevno, pa se, evo, nadam i tome. Domaćinu, hvala što su nas ovako lijepo ugostili, i u ime vatrogasne zajednice svima skupa želim, evo, čestitati Dan Svetog Florijana Hrižaničarima, njihov praznik, odnosno njihovo prošćenje, a Florijanima sretan imendan. Hvala lijepa. Zahvaljujem predsjedniku Turkoviću, i ja ću pokušati ukratko prevesti našim kolegama. I would like to translate shortly what my Mr. President was saying, so if I miss some words, please don't get me wrong. Mr. President, wish you a warm welcome on behalf of our municipality fire service organizations, and he is once again saying that he wants to thank on behalf of all our firefighters which are gathered here for your presence and for your coming here, also for your training, and that he hopes that this cooperation will continue in the future, and that also that we will be all very healthy and we will be able to use your truck as good as possible. Sada pozivam zapovjednika vatrogasne zajednice općine Sveti Đurđ, gospodina Stjepana Kovačeka, da na svojim govorom podsjeti na dugogodišnju suradnju s britanskim vatrogascima te značaj današnje manifestacije. Dame i gospodo, evo, čast mi da vas mogu pozdraviti u ovoj prigodi u ime svih operativaca, svih DVD-ova naših šest koji djeluju na području općine Sveti Đurđ. Dakle, i kao zapovjednik zajednice, a i kao koordinator ovog projekta kojeg smo na neki način inicirali prošle godine, malo uz gemišt ili pivo po onom službenom dijelu Turjanova 2017. godine. Te godine smo imali i kolege iz Slovenije i bila jako lijepa atmosfera, kao što je to godinama ovdje u Hrženici, kada se dakle okupljamo kako bi bilježili svoj dan vatrogastva, blagdan Svetog Florijana, i svake godine ima nekih novina. Prošle godine dakle smo si posložili nekakvu ideju ili put da se nađemo za točno godinu dana sa opet nekakvim novitetima, a svi smo znali što nam je želja. Želja nam je bila da dignemo razinu pripravnosti i spremnosti DVD-a Hrženica na viši nivo, prije svega na onaj način kako smo to odradili ili riješili sa potporom naših prijatelja u godinama koje su pred, iza nas zapravo. Predsjednik zajednice, gospodin Turković, je napomenuo, 20 godina doista smo prošli zajedno s prijateljima iz Velike Britanije, nije to malo. Prvo s juga Engleske, pa onda malo sjevernije, dakle, evo, ovo vozilo je stiglo iz središnjeg dijela te zemlje, koja baš nije toliko blizu, a čuli smo, evo, i pred neki dan, pred dva dana, kada smo bili u Ludbregu,
na njihovom trgu, kada smo bili oko onih krugova, oko centra svijeta, da evo, imali smo tu čast da upravo mi vatrogasci povežemo grad Ludbreg, Ludbrešku regiju sa najudeljenijim dosad, a i najnovijim gradom, prijateljem, ne samo grada Ludbrega, nego i cijele regije. A sve vezano uz vatrogastvo. Dakle, vatrogasci su posložili to dugo prijateljstvo koje traje 20 godina, svake godine ga samo gradimo, razvijamo i siguran sam da će to tako biti i dalje. Danas je Dan Svetog Florijana, o tome ćemo nešto sigurno čuti i reći i kako budemo standardno i tradicionalno prolazili kroz ulice Hrženice, zajedno s našim vatrogascima, s našim mještanima. Stat ćemo na poznatom mjestu koje je stradalo u velikom požaru pred 100 godina. I to već svi znaju i naši prijatelji iz Velike Britanije znaju, ali redite da se to svake godine prisjetimo. Ja evo neću duljiti, pokušat ću isto tako odmah direktno malo prenijeti te razmišljenja kolegama iz, i prijateljima iz Velike Britanije, da malo rasteretim Ivana ovog prijevoda, jer će, bit će više govora i više prevođenja. Drago mi da me neko malo zamijenio u tome. So dear friends, I'll try to be a good backup to Ivan in terms of translation. So I just greeted everyone as a commander of the Municipality Fire Brigades Association as a coordinator of this project that actually we started a year ago. A year ago we were here in the same village hall together with some colleagues from Slovenia, and we knew what's our idea and some wish that could come true maybe in a year or other years in front of us. And it really came true after a full year. So this donation that came here is really something of a great value for all of us, because with this donation, the level of operations that we could provide to our community is really much more raised than it was a year ago, not only for DVD Hrženica, but for whole community, for the municipality of Sveti Đurđ. On the other hand, we know what we went through 2 days ago in Ludbreg on this central square, where Nottingham was officially recognized as a new friend of town of Ludbreg, and not only town of Ludbreg, but wider region around Ludbreg. And it's only about fire service, because fire service connected these two towns, and this town of Nottingham is the most distant town as a friend of Ludbreg, which is really a special pleasure for me and for all of us to be such an important in this occasion and to be such an important partner between two towns. So we will have a traditional celebration of St. Florian in the next few hours. You all went through this last year, but it's really a pleasure to have you here once again, and I hope that you will all enjoy our program. So thank you, and yeah, let's continue with the other stuff. Hvala lijepa. Zahvaljujem zapovjedniku Kovačeku, a sada pozivam načelnika općine Sveti Đurđ, gospodina Josipa Janija, da nas se prigodno obrati. Evo, poštovani vatrogasci, dame i gospodo, sve vas skupa pozdravljam ispred općine Sveti Đurđ, kao načelnik općine i svoje osobno ime. Koristim priliku da se zahvalim našim prijateljima iz Velike Britanije na ovom vozilu. Evo, ovo je treće vozilo koje je stiglo u općinu Sveti Đurđ. Sve pohvale njima. Mr. Grant, Mr. Kevin and company, thank you. Evo, koristim priliku da se zahvalim svim vatrogascima općine Sveti Đurđ, vatrogasnoj zajednici, općina Sveti Đurđ i vatrogastvo naše općine podignuta na jedan viši nivo. Dobro surađujemo, imamo dobre rezultate i ja sam s vama zadovoljan i ponosim se s vama. Uvijek govorim da ste vi prva linija obrane naših naselja bilo kakve elementarne nepogode. To ste se pokazali na svim prošlim događajima i onima koji, ne da Bog da se dogode, vi ćete biti ti prva linija naših naselja. I ja vam se na tome zahvaljujem. Evo, ja ću reći malo o proračunu općine Sveti Đurđ. Ove godine općina Sveti Đurđ je vjerojatno jedinstvena općina u Republici Hrvatskoj, koja je kupila 3 vozila, putnička vozila za prijevoz, evo, vas starijih vatrogasaca i ove naše mladeži, kojima smo ujedno podijelili 170 majica i ženske ekipe, vidim da su tu, dobili su svoje majice, moraju biti uredne. Ta 3 vozila namijenjena su za prijevoz vas na događaje gdje mi postižemo zapažene rezultate. Evo, ja sam se ponosio sa DVD-om Komarnica na
događaj koji je bio u Lepoglavi. 2000 mladih vatrogasaca, evo naši komarničari iz Maloga Sela, osvojili su, čini mi se, drugo ili treće mjesto. Svaka pohvala njima, a i svima drugima na dobar rezultatu. Rekao sam već, tri vozila putnička i ovo vozilo koje je stiglo iz Velike Britanije od naših prijatelja. Želim ugodan boravak u našoj sredini, da se dobro zabave, da nas zapamte kao dobrog domaćina. To ne smijemo zaboraviti. Općina će ove godine odložiti u vatrogastvu negdje oko 10% izvornih proračuna prihoda općine Sveti Đurđ. To je preko 500.000 kuna. Evo vidite i sami, tu je pred vama i jedna garaža koja će biti napravljena malo kasnije se s radovima, ali bit će napravljena skoro. Prijenos investicije preko 200.000 kuna. Tako će nam nastaviti nadalje. Općina će svake godine ulagati u vatrogastvo onako kako mora biti, jer kao što sam rekao, vi ste ponos naše općine, ja to želim. Dok sam god ja načelnik, vi ćete uvijek imati znak pažnje od strane općine i mene osobno kao načelnika. Vaš je dan, ja vam čestitam vaš praznik, dan Svetog Florijana, a Hrženičarima čestitam njihov dan sela Hrženice i svima vama želim ugodan boravak u općini Sveti Đurđ, da se dobro zabavite, to jest u naselju Hrženica. I evo ga, vidimo se, nadam se i iduće godine sa našim prijateljima iz Velike Britanije. Još jedan put hvala i thank you. Zahvaljujem načelniku, ja ću opet pokušati ukratko prevesti ono što je bilo u ovom kratkom govoru. I would also like to translate shortly what Mr. Mayor said, and I think that you already understand the most important part, and this is Kevin and Grant and company, thank you very much again. He also said that our municipality is very proud of our firefighters, all us who all today gathered here. And he said that also our municipality is probably this year very unique municipality in whole Croatia, because our municipality invested some money in buying through three second-hand vans for transport of the people. And with your support, that's why we are greatest, because we had now a new truck, which is also the third truck in our municipality from your side, from Great Britain side. So that's why he wants to thank you once again, and he wants that you feel pleasant today here with us, and that you remember us as a good host. So thank you very much. Sada pozivam predsjednika vatrogasne zajednice Varaždinske županije, gospodina Nedeljka Vukalovića, da nam se također obrati. Hvala lijepo. Evo, poštovane dame i gospodo, braće i sestre vatrogasci, cijenjeni gosti, uzvanici, gospodine Načeliće, dragi prijatelji iz Engleske, izuzetna mi je čast i zadovoljstvo da vas mogu pozdraviti ispred u ime vatrogasne zajednice Varaždinske županije, u svoje osobno ime, u ime svojih najbližih suradnika, članova predsjedništva, zapovjedništva i zahvaliti na pozivu na današnju svečanost ovdje u Hrženicu. Drago mi je biti danas ovdje, sudjelovati u ovoj ceremoniji primopredaje vozila, ali i čestitati svima vama koji ste dionici naše vatrogasne obitelji, koji ste dionici naše vatrogasne organizacije, da promičete to vatrogastvo, da promičete naše zajedništvo, da promičete naše bratstvo i da na taj način učvrstite cijelu našu vatrogasnu organizaciju. Lijepo je biti na mjestu današnjeg, odnosno vašeg načelnika, da se može pohvaliti svim onime što je uloženo u vatrogastvo u prošloj i u ovoj godini. I doista je jedinstveno, ja hodam dosta po Hrvatskoj i u jednoj godini ili u jednom mjesecu nabaviti 4 vozila, bez obzira na koji način, to je jedinstveno, nisam još to vidio. Kupuje se 1, 2, možda 3, ali 4 u svakom slučaju ne. Prema tome, načelnice, čestitam na trudu, čestitam na vašem razumijevanju i na prepoznavanju vatrogasaca Svetoga Đurđa, Hrženice i svih mjesta u općini Sveti Đurđ kao jednog stabilnog partnera na kojeg se možete osloniti u onim situacijama kad svi bježe od nedaće, a vatrogasci tek prema tamo ide. Prema tome, prepoznati vatrogasce kao nekoga na koga se možete osloniti u nedaći, to i jest bit čelništva, kako općina i gradova, i zato mi je drago da je to ovdje u Svetom Đurđu prepoznato, da se podržava i na kraju krajeva
da je ta sinergija djelovanja općine i djelovanje vatrogasaca na toj velikoj visini i razini. Čestitam vam svima onima koji ste dionici naše vatrogasne organizacije na svemu onome što ste napravili u prošlih godinu dana od jednog Svetog Florijana do današnjega. Čestitam vam na uspjesima na bilo kojem polju vašeg rada i čestitam vam naravno dan našeg zaštitnika Svetoga Florijana. I drago mi je eto čuti danas, a i sa Štefom Kovačekom razgovarajući prošlih dana, da je ova suradnja između engleskih i hrvatskih vatrogasaca sada već 20 godina, da je ona uspješna i na kraju krajeva da rezultira svim ovim donacijama, rezultira i prijateljstvom i bratstvom. I usudio bi se reći, kao što kaže naš prijatelj Kevin, as Kevin says, we are brothers of different mothers. And that is not only phrase, that is true. Because we are friends, we are firefighters, but we are two brothers. And it is not important what is between your home in England and our home here, 2,000 and more kilometers. We are far away, but we are close, like a firefighters, like a friends, and like a brothers. That is important. And connection between firefighter here in St. George and in Varaždin County, it is one example for all firefighters in Croatia. That is important, and I am very proud for that. So, every time when you will come to Croatia, you will come to welcome here in St. George especially, in Croatia too, and in Varaždin County too. Welcome. And I don't think so that connection is something true and something for more here in future. So, thank you. Great thanks to all, to you. And I, like a president, I'm very proud that I'm president to Varaždin County when I have friends from Great Britain. Thank you. I dragi prijatelji, eto, svima skupa želim zahvaliti na svemu onome što ste dali kao vatrogasci. Želim svima svako dobro, puno sreće, zdravlja i da nas čuva Sveti Florijan, da možemo još dugo, dugo godina obavljati ovu službu koju smo si odabrali kao vatrogasci. Hvala lijepo i živjeli. Zahvaljujem predsjedniku Vukaloviću, a sada molim predstavnika britanskog izaslanstva gospodina Kevina Ruena da nas se prigodno vrati. I would like to invite Mr. Kevin Ruen, a representative of British delegation, to share a few words with us. May Josep, dobro dan. Distinguished guests and colleagues from Hrženica Fire Service and surrounding fire services, thank you for the very warm welcome that we've received from you here this morning. I remember myself last year speaking about what we could do and could we perhaps get another fire engine in this area, and we've worked hard to make that happen. Ovo ste razumeli, načelniče, dobar dan. Naučili se ovdje nešto na hrvatskom, to je lijepo. Dakle, srdačan pozdrav svima ovdje okupljenim vatrogascima i ostalima. I prisjeća se, dakle, Kevin, ono što smo doista razgovarali prošle godine na obilježavanju Florijanova 2017. godine, gdje smo razgovarali upravo o tome kako pomoći ovom društvu DVD-u Hrženica da se njihova pripravnost za intervencije i općenito za rad digne na viši nivo. You've been very kind, saying a lot of kind things about myself and Grant, but we are a big team. And without everybody working in our team, this wouldn't happen. So I personally want to thank everybody in our team, especially our ladies, because without your support, we couldn't do this. Izrečeno je puno pohvala i zahvala meni i mom prijatelju Grantu, no moram spomenuti i ostale kolege koji su dio iznimno važnog tima, koji ne bi bio potpun bez njih, ali bez naših
izabranica, dakle, ili naših ljepotica koji su danas s nama, bez čije potpore također ne bi mogli dvajati toliko vremena i svega ono što je trebalo uložiti kako bi se sve naše ili vaše želje ostvarile. Our experiences working with the firefighters in Croatia have always been positive experiences. You demonstrate a lot of integrity, a lot of hard work, and a lot of professional exhibitions and everything that you do. And it's a real pleasure and an honor for us to work with you now, and we hope so too in the future. Dakle, radeći i surađujući sa hrvatskim vatrogascima, svaki put smo ugodno iznenađeni sa razinom zajedništva na prvom mjestu, zatim profesionalizma koji iskazujete i predanosti vašem vatrogasnom pozivu. Zbog toga nam je iznimno drago da svaki put kada dođemo to ponovno nalazimo ovdje i sigurni smo da će tako biti to i dalje. On Friday evening I had a conversation with our chief fire officer, Mr. John Buckley, and he said what a fantastic project this was, the way we work with our Croatian colleagues. He would like to make this happen again in the future, and even if there are no more vehicles, we would like to do a lot of continuation training and development training with our colleagues in Croatia. So this is something we are really looking forward to doing. Znači, u petak sam razgovarao u Ludbregu sa glavnim zapovjednikom vatrogasne postrojbe Nottinghamshire, koji je bio ugodno iznenađen sa svime što je vidio, što je doživio u tom jedinom danu. Znači, vama sa strane mogu reći, koji niste vidjeli, položili smo pločicu sa nazivom grada Nottinghama kao novog grada prijatelja, grada Ludbrega, na one krugove oko centra svijeta. Kasnije imali, dakle, nekakvu našu internu malu analizu. So I had to say a few words what we did actually on Friday with John and the others. I dakle, da smo zapravo neki način obuhvatili sve ono što smo zajednički proradili posljednjih godina. Gospodin Buckley, njihov glavni zapovjednik, je bio iznimno iznenađen, ugodno iznenađen sa razinom srdačnosti naših ljudi, sa razinom zajedništva u vatrogastvu i predanosti tom našem pozivu, i izrazio želju, vrlo jasnu želju, daljnje potpore u godinama koje su pred nama, ako ne kroz vatrogasna vozila koja ćemo sigurno zanavljati i dalje, tada prije svega kroz predanost u obuci vatrogastaca, ovdašnjih vatrogastaca, dakle u zajedništvu britanskog i hrvatskog vatrogastva. I didn't say that much. I just want to finish now and just say to thank you once again for the warm welcome we've received. We hope that everybody that rides on that fire engine comes back home as at least in as good a health as they went out on it, and we wish you every luck and success in the future. Thank you. Dakle, još jednom, evo, izražavamo stvarno veliku pohvalu svemu što smo ovdje vidjeli i prije svega nadamo se da će ovo vozilo koje će danas biti predano u službu DVD-u Hrženica služiti dobro i da će oni vatrogasci koji budu koristili to vozilo se vraćali doma nakon intervencije, nakon ostalih operativnih aktivnosti, barem jednako zdravi kao što su bili prije odlaska na tu intervenciju. Hvala lijepo još jedan put i živjeli. Hvala gospodinu Rojenu, a sada pozivam predsjednika DVD-a Hrženica da se obrati prigodnim govorom te uruči prigodne poklone zasluženo za realizaciju ovog projekta. Poštovani predsjednice vatrogasne zajednice Varaždinske županije, poštovani načelniče općine Sveti Đurđ, poštovani predsjedniče i zapovjedniče vatrogasne zajednice općine Sveti Đurđ, dragi prijatelji iz Velike Britanije, poštovani kolegice i kolege vatrogasci, pripala mi izuzetna čast da vas mogu pozdraviti ispred stotinjak članica i članova Dobrovoljnog vatrogasnog društva Hrženica. Kao što vi sami znate, DVD Hrženica djeluje već dugih 146 godina. Kroz to razdoblje puno naših prethodnika prošlo je kroz naše društvo. Bilo je puno uspona i padova. No ova naša generacija kroz proteklih 10 godina bilježi konstantan rast. Još jedan veliki korak u rastu i razvoju našeg društva je primopredaja ovog novog vozila, te izgradnja ove naše nove garaže. Danas ne smijemo biti skromni, te tako svakako moramo napomenuti da je naše društvo to i zaslužilo. Zaslužilo je isključivo radom i zalaganjem svih naših članova, od onih najmlađih, od dobi od 5 do 6 godina, pa do naših veterana, koji su prije nas stvarali ovo društvo. Upravo ova donacija bit će jedan dodatan poticaj našim članovima da se još aktivnije uključuje u rad društva, te da svojim uspješnim radom privučemo i mlade naraštaje koji će ovu našu tradiciju nastaviti u budućnosti.
Sve ovo skupa ne bi bilo moguće bez podrške našeg načelnika, gospodina Josipa Janija, koji ovo naše društvo pomaže na različite načine. Zasigurno u ovom trenutku najveći je projekt izgradnja nove garaže u kojoj će biti utrošeno oko 200.000 kuna. Općina Sveti Đurđ također financijski je popratila troškove vezane uz realizaciju ovog projekta nabavke vozila, gdje će zajedno sa sredstvima vatrogasne zajednice općine Sveti Đurđ biti utrošeno oko 40.000 kuna. Ovom prilikom u ime dobrovoljnog vatrogasnog društva Hrnica zahvaljujem općini i vatrogasnoj zajednici općine Sveti Đurđ, te se nadam da ćemo dalje nastaviti suradnju i u budućnosti. Također posebno želim zahvaliti zapovjedniku vatrogasne zajednice Sveti Đurđ te našem članu Stjepanu Kovačekovu. Svi mi znamo kakav je njegov doprinos u razvoju vatrogastva naše općine, ali i županije vatrogasne zajednice u proteklih 20 godina. Zahvaljujući njegovoj suradnji sa britanskim kolegama, u naš kraj kroz proteklih 20 godina pristiglo je ukupno 13 vatrogasnih vozila te značajne količine ostale vatrogasne opreme. Također, nadam se da ćemo dobru suradnju u razvoju vatrogastva naše općine zajednički nastaviti u budućnosti. Jedno veliko hvala u ime dobrovoljnog vatrogasnog društva upućujem našim kolegama vatrogascima iz Velike Britanije te njihovim vatrogasnoj postrojbi. Ne samo na darovanom vozilu, već i na obuci za rad sa tim vozilom. Ono što mogu obećati da ćemo ovo vozilo čuvati te paziti kako bi naši mladi naraštaji mogli koristiti se u budućnosti. Svima skupa još jednom zahvaljam na odazivu, te se nadam da ćete danas se ugodno osjećati u našoj sredini. Hvala lijepa i živjeli. A sada će predsjednik DVD-a Hrženica prigodnu plaketu u znak zahvale za financijsku pomoć kod realizacije ovog projekta uručiti općini Sveti Đurđ, odnosno načelniku Josipu Janju. Općina Sveti Đurđ ove godine uložila je značajna sredstva u obnovu voznog parka vatrogasnih društava. Kupljena su tri novija kombi vozila za DVD Karlovac Ludbreške, Sesvete Ludbreške te DVD Sveti Đurđ. Općina Sveti Đurđ također će ove godine uložiti značajna sredstva u izgradnju garaže za navalno vozilo DVD Hrženica. Neko stone tu, načelnik. Prigodnu plaketu u znak zahvale za organizaciju te realizaciju ovog projekta primit će zapovjednik VZO Sveti Đurđ, gospodin Stjepan Kovaček. Gospodin Kovaček kroz protekli 20 godina vrlo aktivno surađuje s britanskim kolegama, te kroz protekli 20 godina njegovom zaslugom na širem području Ludbreške regije donirano 13 navalnih vozila te ostala vrijedna vatrogasna oprema. Molim gospodina Kovačeka da preuzme plaketu. Molim da svi tri ostane tu i sada pozivam predsjednika Krunoslava Turkovića da zajednički uruče prigodne plakete našim kolegama iz Velike Britanije. Ja ću čitati po redu. Now representatives of Hrženica Volunteer Fire Brigade together with Municipality Fire Brigade will hand over a certificate of appreciation to member of British delegation. Prigodnu plaketu primit će Brian Grokok, član gradskog vijeća grada Nottinghama. A certificate of appreciation for continuous support and active role in development of Croatian Fire Service will be handed over to Mr. Brian Grokok, a member of City Council of the City of Nottingham. Prigodnu plaketu primit će John Buckley, zapovjednik vatrogasne postrojbe okruga Nottinghamshire. Certificate of appreciation for continuous support and active role in development of Croatian Fire Service will be handed over to Mr. John Buckley, Chief Fire Officer of Nottinghamshire Fire and Rescue Service. Prigodnu plaketu primit će i vatrogasna postrojba okruga Nottinghamshire. Certificate of appreciation for continuous support and active role in development of Croatian Fire Service will be handed over to Nottinghamshire Fire and Service Rescue. Fire and Rescue Service. Prigodnu plaketu primit će Robert Clark.
Certificate of Appreciation for Continuous Support and Active Role will be handed over to Mr. Robert Clark. Ova gospoda koje sad dodjeljujemo nisu tu s nama, ali oni su bili u petak i u Ludbregu, ali su isto tako sudjelovali u svim ovim aktivnostima pripreme vatrogasne donacije. Prigodnu plaketu primit će Kevin Rain. Certificate of Appreciation for Continuous Support and Active Role will be handed over to Mr. Kevin Rain. Prigodnu plaketu primit će Grant Smith. Certificate of Appreciation for Continuous Support and Development will be handed over to Mr. Grant Smith. Prijatelji iz vatrogasci iz Legrada jučer su kod primopredaje njihovog novog vozila predali prigodnu sliku Svetog Florijana gospodinu Kevinu Rainu, a danas ćemo mi predati prigodnu sliku Svetog Florijana gospodinu Grantu Smithu. The firefighters from Legrad yesterday handed over a occasional picture of St. Florian to Mr. Kevin Rain, and today we will hand over a similar picture of St. Juraj, protector of Sveti Jurj municipality, to Mr. Grant Smith. Prigodnu sliku naše crkve Svetog Juraja primit će vatrogasna postrojba Otruga Nottinghamshire. Picture of St. Juraj Church from Sveti Jurj, where we had leading training yesterday, will be handed over to Nottinghamshire Fire and Rescue Service. Prigodno odlikovanje za međunarodnu suradnju primit će gospodin Kevin Rain i Grant Smith, a uručit će im predsjednik vatrogasne zajednice općine Sveti Đurđ, gospodin Krunoslav Turković. Medal of, for International Cooperation will be handed over to Mr. Kevin Rain and Mr. Grant Smith. Zahvaljujte, molim da se sad još jednom svi skupa poslikate, pa onda moramo nastaviti dalje. Lijepo svi skupa sliku. A sada će vam se obratiti gospodin Kevin Rain, s obzirom da ima nekoliko riječi za podijeliti sa nama još. Thank you very much for those decorations and those gifts. They will be very greatly received. And also very much on behalf of myself and Grant, thank you for the medals for international cooperation. It's really an honor to receive those. But in the same way, we also have a medal to present for the same thing, for international cooperation, to Mr. Stefan Kovacek. We've worked with him for many, many years, and we would like to present Stefan with the same. So, please. U svoje ime, u ime gospodina Granta, zahvaljujem na ovim prigodnim poklonima. Te isto takvu stvar, medalju za međunarodnu suradnju, želio bih predati gospodinu Stjepanu Kovačeku s obzirom da sa njime već dugi niz godina prigodno surađujemo na međunarodnoj razini. Zahvaljujem gospodinu Kevinu i sada molim zapovjednika i predsjednika vatrogasne zajednice općine Sveti Đurđ da u sklopu ove svečanosti uruče diplome članovima s područja VZO Sveti Đurđ kako koji su u protekle godine dana sudjelovali u različitim programima osposobljavanja. Ujedno prije nego krenu koristim priliku da pozdravim goste koji su nam se pridružili, a to su gospoda sa gospodin Krešimir Horvat i gospodin Zvonko Grge, Krešimir Horvat, član županijske skupštine vatrogasne Varaždinske županije. Diplome za zvanje vatrogasca primit će Luka Gašparić. Mihajl Belovari. Zoran Belovari. Robert Kešman.
Ana Mikulić Zadravec. Martina Mustać. Nema. Antonio Nikolaus. Vilim Stančin. I Jelena Lukačić. Diplome za zvanje vatrogasac prve klase primit će Martina Šultić. Marina Šultić, ispričavam se. Nema. Ružica Petak. Kristina Mikulić. Tomica Navesnik. I šećer na kraju, Ivana Novak. Zahvaljujem gospodinu Kovačeku i Turkoviću. Na kraju ove svečanosti iskoristio bih priliku da se još jednom zahvalim svima koji su sudjelovali u realizaciji ovog projekta. Svi oni primili su danas prigodne poklone. No u našim vatrogasnim društvima također djeluju i mali ljudi, naši prijatelji vatrogasci koji tijekom cijele godine marljivo odrađuju svoje zadaće, neki veće, neki manje. U ovoj prigodnoj svečanosti želio bih da se njih ne zaboravi jer upravo ti mali ljudi čine ovu našu općinu i vatrogasnu zajednicu. Upravo zbog tih malih ljudi, naših prijatelja vatrogasaca 4.5. na blagdan Svetog Florijana diljem svijeta slavi se naš dan, Međunarodni dan vatrogasaca. Upravo takvi mali ljudi djeluju u DVD-u Hrženica. I upravo ti mali ljudi zaslužuju da ih se spomene. Zbog toga bih želio u ime DVD-a Hrženica zahvaliti svim mojim prijateljima, operativnim vatrogascima koji su sudjelovali u obuci, ljudima koji su logistički popratili sve sa hranom i pićem, našoj mladeži koja će nas danas poslužiti hranom i pićem, našim kolegama koji su sad kod kapelica u šanku, našim kuharima te svima vama koji ste se odazvali da uveličate ovu našu primopredaju vozila. Bez svih vas običnih malih ljudi ovo vozilo i donacija ne bi imala smisla, jer ga ne bi imao tko koristiti i voziti. Svi mi mali ljudi i dobrovoljni vatrogasci ulažemo jako puno svojeg slobodnog vremena, često puta zapostavljamo svoje obitelji i privatne obaveze, odazivamo se na intervencije, sudjelujemo na osposobljavanjima, natjecanjima i mnogim drugim aktivnostima. No nakon svake uspješno odrađene intervencije, iznova se uvjerimo da svaka naša minuta utrošena u vatrogastvo na kraju vrijedi puno više, jer smo svojim radom nekome spasili život ili imovinu. Na kraju pozivamo sve skupa da se zajednički prije svete mise ukrijepimo hranom i pićem, a nakon toga slijedi zajednička fotografija sa vozilom te postrojavanje i svečana preopredaja ključeva. Nakon toga slijedi svečani mimohod i sveta misa kod kapelice Svetog Florijana. Zahvaljujem na pažnji te svima skupa želim dobar tek te ugodan boravak u našoj sredini. Vatrogasno društvo je jedno od najstarijih seoskih društava u Republici Hrvatskoj i šire. Znači, brojimo oko 100 članova od djece, znači mladeži. Imamo starije članove, znači koji su osnovali ovo društvo, koji su djelovali dugih 146 godina i održali ovo društvo da bude aktivno i da sudjeluje u svim aktivnostima koje su bile na njih stavljene i oni su to sve odradili. Što se tiče ovog današnjeg primopredaje vozila, ovo će za nas značiti nove aktivnosti, nove članove, tako da s time možemo samo povećati broj ovoga članova u našem društvu. Donacija ovog navalnog vozila jako puno će pomoći sigurnosti i podizanju operativne spremnosti vatrogasaca na području općine Sveti Đurđ, ali i u DVD-u Hrženica. Sa ovim vozilom dobili smo klasično navalno vatrogasno vozilo koje u sebi ima motor od 320 konjskih snaga sa rezervarom od 2000 litara za vodu te kombiniranom vatrogasnom pumpom. Sa vozilom je također stigla i oprema za spašavanje sa visina, 3 vatrogasne ljestve, jedna od najduža od 13,5 metara. Također sa vozilom ima i
ostale osnovne opreme koja koristi za, koja se koristi kod navalnih vozila, znači cijevi, mlaznice. Također ima dva visokotlačna navalna vitla od 50 metara. Te će to sasvim sigurno puno značiti u podizanju operativne spremnosti ovog našeg društva, ali i vatrogasne zajednice. Dakle, posljednjih 20 godina ove suradnje ja izuzetno mogu zahvaliti samo ništa drugo našim prijateljima iz Velike Britanije koji su predani u razvijanju te suradnje. Posljednjih 5 godina ona je posebno intenzivirana. Ako gledamo našu općinu, dakle prije svega prvi nekakav veliki skok imali smo pre 3 godine kada je ovako novije navalno vozilo Denis Sabre iz Velike Britanije primio 90. Đuđ, naše središnje društvo. No za našu općinu također ova današnja donacija iznimno je važna. Jer 9. Hržanica možemo reći da je desna ruka, ako ne i više od toga, za vatrogastvo naše općine upravo tom središnjem društvu, a ovim danom neću reći da prerasta 90. Đuđ, međutim definitivno možemo reći da su ravnopravni partneri u tom nekakvom vodećoj poziciji u smislu održavanja vatrogastva općine Sveti Đurđ na zadovoljavajućoj razini. Lijepo biti dijelom i današnje manifestacije svih ovih naših susreta tijekom proteklih godina. Prošle godine smo se našli ovdje sad zajedno sa kolegama iz Slovenije koji su nam bili, možemo reći, malo i zavedni na toj suradnji sa Velikom Britanijom, jer ona ipak nije naša susjedna država i rijetko koja se može pohvaliti prvo uopće sa suradnjom sa prijateljima iz Velike Britanije, koji su malo drugačiji svijet, malo drugačija filozofija razmišljanja, potpuno drugačiji ustroj vatrogastva u odnosu na nas, no naš prijatelj Kevin iz Velike Britanije zna reći da su vatrogasci braća svake od druge mame. Dakle, jedna interesantna možda poštapalica, ali ona doista zapravo opisuje vatrogasno poslanje i vatrogasno zanimanje, jer svi oni koji zajednički razmišljaju, dakle na isti način, žele pomoći svojoj vlastitoj sredini, znanima, neznanima u raznim teškim situacijama, jedini mogu biti dijelom vatrogasne organizacije. Tako razmišljanje nas je spojilo, spajane se i dalje i evo, nakon ovih 20 godina izuzetno sam sretan sa ovakvim jednim raspletom situacije i raspletom događanja, ovim širenim suradnje i vjerujem da će u sljedećim godinama, pogotovo temeljem iskustava i impresija delegacije koja je bila ovih dana posebna, dakle došla iz Velike Britanije samo zbog ove manifestacije, sve zapravo ići još na puno višu razinu na zadovoljstvo svih naših mještana koje mi štitimo svakoga dana. Gospodine načelniče, sudionici obilježavanja dana vatrogastva blagdana Svetog Florijana s područja vatrogasne zajednice općine Sveti Đurđ okupljeni su u svečanom stroju i spremni za nastavak manifestacije, odnosno primopredaju vozila iz Velike Britanije. U stroju je 96 vatrogasaca i svih 6 DVD-ova, a s nama su u našem društvu i visoki gosti iz županijske vatrogasne zajednice iz Velike Britanije koji će biti sudionici cijele manifestacije. Molim vas da došite smotru. Privak podnosi zapovjednik vatrogasne zajednice općine Sveti Đurđ, Stjepan Kovaček, viši vatrogasni časnik prve klase. Hvala. Poštovani vatrogasci, pozdrav domovini! Namjesto odmor. Idemo sad malo da riješimo. Commander of Brigade Mira. So after that I would like the commander to give keys to the first driver of this brigade to Goran and he will turn it on and we'll hear some sirens hopefully. Ah,
Grant ima još neku sitnicu za tebe. To je korisničke upute za samo vozilo. Thank you. It's your responsibility. I tvoja odgovornost da ga dobro paziš na njega. And the nameplate, of course. I službeno, znači njegov službeno ime ili nadimak, znači naša cell ili our cell. Okay, thank you. Also, can I have a docker to come for 7 when I'm with him? The Teresa. Okay, docker. Thank you. Teresa. Znači, to su korisničke upute isto za vaše vozilo. It's the same. Yeah. Good afternoon, everybody. A little story about the appliances today. Both appliances, this and Duchess, were operational appliances in Nottingham for me and some of the crew. Nekoliko riječi samo o ova dva vozila koja smo u posljednje dva dana primili u službenu službu kod nas. Znači, oba su bila u službi u postrojbi Nottinghama. Oba imaju određeni nadimak ili ime i Grant će nešto reći o tome. The other appliance is Duchess, Kevin's mother. Znači, ono prvo vozilo koje smo jučer predali službeno u Legradu ima nadimak Vojvotkinja. This is named after my mother. Ovo vozilo je nazvano po njegovoj majci. His name is Margaret. Njezino ime je bilo Margaret. My father used to call her Meg. Njegov otac ju je zvao Meg. She didn't like that. Međutim, to se nije sviđalo. So she liked to be called Sal. Znači, najpraktičnije i najviše je voljela zapravo da ju zovu Sal. Our Sal is my mother's name. Znači, naša ili moja cell je upravo naziv ovog vozila. So they understand why the name is our cell. Tako da sasvim sigurno onda razumijete zbog čega je naziv ovog vozila po kojem će biti sigurno poznato naša cell. I'm sure they will look after the appliances. Sigurno sam da ćete brinuti o vozilima na pravi način. And it will all come safe. I da ćete se svaki put s njima vratiti kući sigurni. Thank you. Hvala lijepa. Thank you.
koristim priliku da se zahvalim i pozdravim posebno naše vatrogasce, koji su ponos naše općine. I naše prijatelje iz Velike Britanije, nadam se da me razumiju, naši prijatelji koji nas evo ga, prate u stopu, ovo je već treće vozilo koje je došlo iz Velike Britanije, a evo vidite se i sami da općina puno pažnje posvećuje našim vatrogascima, kao i svim segmentima društva. Evo ove godine tri vozila putnička, ovo je četvrto, mislim da smo jedinstvena općina u Republici Hrvatskoj koja toliko odvaja za vatrogasce. Hvala načelniku na riječima. Blagoslovi i ovaj stvor vozila i neka blagoslov ostane nad njim i onima koji se njime služe u ime Oca i Sina i Duha.